O svetom Nikoli, nažalost, nemamo pouzdanih podataka. O njemu se počelo pisati tek nakon što je već štovanje o njemu bilo vrlo rašireno, pa je gotovo nemoguće razlučiti povijest od legende. Car Teodozije II. Dao je u 5. stoljeću izgraditi crkvu posvećenu svetom Nikoli, biskupu iz Mire. To nam je ujedno i najstariji povijesni podatak koji o njemu imamo. Dakle, Nikola je bio biskup u Miri. Radi se o mjestu na jugu današnje Turske, na obalama Sredozemnog mora. Jedan dokument iz 6. stoljeća navodi da je Nikola iz Mire bio na koncilu u Niceji, što bi značilo da je živio u ranom 4. stoljeću. Bilo kako bilo, predaja kaže da se radilo o jednom vrlo skromnom čovjeku, iako je prema svemu sudeći od svojih rano preminulih roditelja naslijedio ponešto vrijedniju imovinu. Novac je brzo razdijelio siromasima i kad je čuo da jedan čovjek nema dovoljno novaca da priušti minimalne uvjete za život svojim 3 kćerima, Nikola im je odlučio pomoći. No jer je bio skroman, nije htio da se zna da im pomaže. Zato je par noći za redom, dok su svi spavali, kroz prozor ubacivao u kuću siromašnih djevojaka po 3 vreće sa zlatnicima. Trećega je noći otac uhvatio u djelu, koji ipak tu tajnu nije čuvao zauvijek. Ta je priča vjerojatno najveća inspiracija za suvremeni običaj čišćenja čizmice i stavljanja iste pod prozor s nadom da će ti sveti Nikola ostaviti zlatne novčiće ili barem slatkiše. Prema jednoj drugoj legendi, Nikola je išao brodom u Svetu zemlju, no na putu je njega i ostale putnike zadesila strašna oluja. Prijetila je potopiti brod i putnike, ali ih je Nikola čudesno spasio, pa ga se smatra i zaštitnikom mornara i putnika. Nažalost, nije moguće govoriti o svetom Nikoli, a da se ne spomene Krampus, glavni krivac za to što djeca u svojim čizmicama nalaze i šibu. Naravno, Krampus nema nikakve veze s biskupom Nikolom i radi se o biću koje je preuzeto iz nekih predkršćanskih kontinentalnih mitova. Kao i u mnogim drugim slučajevima, kršćani su našli određen prihvatljiv način da se ideja lika Krampusa, koji je suprotnost Nikoli, ali ipak ga Nikola ima na lancu i prema tome zna se tko je gazda, ukomponira u kršćansku tradiciju. Osobno, nisam za nepotrebno plašenje djece Krampusom, posebice kad je u pitanju dan na koji bi se ona posebno trebala radovati. Tim više, kad se taj lik onda dodatno zlorabi, pa neki čekaju samo Krampusa, bez Nikole, i pripremaju pijanke njemu u čast. Onda to više nema nikakve veze s kršćanstvom. I na kraju, ključno pitanje. Postoji li sveti Nikola? Da, postoji, kao i svi ostali sveci. Iako o njemu pouzdano znamo malo toga. Nisu legende o njemu kao skromnom, darežljivom biskupu koji pomaže unesrećenima, ponekad čak i čudesno, nastale sasvim slučajno. Stoga mu se s pouzdanjem možemo obratiti u vremenima oskudice ili na putu, posebice na dan njegove smrti 6.12. A sad moram ići i očistiti čizmicu jer stiže sveti Nikola.